Dragi gledatelji, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju podcasta MSTV-a. Današnja tema su novosti u liječenju multiple skleroze. Zapravo možemo to promatrati kroz kontekst zadnjih 2 godine u kojem smo zapravo sve uspoređivali sa pandemijom i sve smo prilagođavali nekako pandemiji i zapravo današnja tema bi trebala biti usmjerena na pitanje kako zapravo izgleda pristup u liječenju multiple skleroze u 2022. godini. S nama je danas naša doktorica Tereza Gabelić. Dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu. Pa evo zapravo možemo početi sa nekako u stilu postoje li neke značajne promjene u smjernicama liječenja za multiple sklerozu sada, kad iz ove perspektive gledamo? Pa evo, upravo imamo jednu veliku novost u liječenju koja je doslovno prisutna unatrag nekoliko tjedana, a to je da imamo mogućnost započimanja liječenja odmah visokoaktivnom terapijom kod onih osoba s multiplom sklerozom koji imaju loše prognostičke faktore. Da malo to pojasnim, znači mi od 2018. imamo mogućnost da svi bolesnici s multiplom sklerozom, znači svaka osoba u Republici Hrvatskoj koja je dijagnosticirana multipla skleroza može odmah započeti liječenje. To je od 2018. A sada imamo tu veliku novost da one osobe koje u startu po kliničkim i radiološkim pokazateljima vidimo da su nažalost osobe koje mogu razviti brzo progresiju nesposobnosti multiple skleroze, da možemo započeti visoko aktivno liječenje. Prema novim kriterijima, to su one osobe koje na magnetskoj rezonanci imaju, znači na prvoj magnetskoj rezonanci imaju 9 ili više demijelizacijskih lezija. Druga stavka su one osobe koje imaju na prvoj magnetskoj rezonanci 3 ili više lezija koje nakupljaju kontrast, znači gadolinijum pozitivne lezije. I treća, ukoliko nakon liječenja relapsa multiple skleroze IDSS je vrijednost 3 ili više od 3. Znači, ono što je potrebno, prvo, naravno, dijagnoza multiple skleroze plus jedno od ova 3 kriterija. I to je zbilja veliki napredak u liječenju jer će dugoročno, naravno mi kad govorimo o liječenju multiple skleroze uvijek moramo znati da govorimo o liječenju na duge staze i na nečemu što ćemo tek vidjeti rezultate za tek godine koje dolaze. Međutim, za naše pacijente to je zbilja znači jako puno jer one osobe koje na početku već pokazuju karakteristike koje mogu biti vezane uz loš ishod bolesti sada imaju mogućnost ranog liječenja. Je odlična stvar, i sam bio 2015. mi je dijagnosticirana multipla pa nisam imao pravo na lijek. Pa to je mislim kad gledamo u koliko godina ipak su se značajne promjene dogodile. Evo prvo 2018. i sada 2022. Odlično. Recite, možete li možda pojasniti koji su to lijekovi koji se koriste u toj? U liječenju sada imamo novi lijek, to je lijek ofatumumab, to je monoklonsko protutijelo, sličan lijeku koji već poznajemo, lijek okrelizumab. Znači ima vrlo sličan mehanizam djelovanja, naravno oni se ipak razlikuju, međutim u onome što rade utjecaju na limfocite, vrlo sličan način djelovanja. Lijekovi prve i druge linije liječenja su oni koji već znamo od ranije, znači u prvoj liniji liječenja svi pripravci interferona, glatirameracetat, teriflunomid i dimetilfumarat i sada nam je u prvoj liniji dostupan i lijek ofatumumab, to je znači ovo monoklonsko protutijelo pod ovim kriterijima HZZO-a koje sam sada spomenula, znači broj novih lezija, aktivnih lezija i vrijednosti IDSS-a. I ofatumumab je također novi lijek i u drugoj liniji liječenja uz već do sada prisutne lijekove fingolimod, natalizumab, okrelizumab, kladribin i alentuzumab. Znači, svi ti lijekovi su nam i dalje dostupni, a lijek ofatumumab je i u prvoj i u drugoj liniji liječenja. Odlično. Zanima me, da li postoje određenih noviteta u liječenju trudnica sa multiple sklerozom? Tu isto imamo jednu novost, a to je da nam je odobren, već smo od ranije znali da lijekovi prve linije liječenja, glatirameracetat i interferoni, da su to lijekovi koje možemo sa velikom sigurnošću primjenjivati kod trudnica. Uvijek je bilo pitanje dojenja. Prvo je za interferon to odobrenje, bilo da se može davati i tijekom dojenja i sada je i za glatirameracetat. Znači oba lijeka
lijeka su dozvoljena i tijekom trudnoće i tijekom dojenja. Naravno, mi zajedno sa osobom koja ima multiplu sklerozu, koja planira trudnoću, prvo razgovaramo da je ta osoba na lijeku koji je kompatibilan s trudnoćom, znači da lijek može uzimati tijekom cijele trudnoće i isto tako da može uzimati tijekom dojenja i sada imamo ta dva lijeka koja sa sigurnošću možemo dati našim i aktualnim trudnicama i budućim trudnicama kako bi osigurali kontinuitet liječenja, pogotovo kod onih osoba koje pokazuju nažalost naznake da bi mogli imati relapse tijekom trudnoće ili nakon poroda. Odlično. Zanima me, kad smo sad već prešli sve skupine, pa nažalost imamo i slučajeva oboljenja multiple skleroze i kod djece, pa kako izgleda zapravo liječenje kod njih? Evo, kao što ste rekli, nažalost nama je sve to veći broj mladih ljudi, znači osoba koje u biti ispod 18. godine spadaju u kategorije pedijatrijske multiple skleroze. Međutim, iza puberteta multipla skleroza pokazuje karakteristike kao što je i u odrasloj dobi. Znači, iza razdoblja puberteta se ponaša vrlo slično kao kod osobe koja ima 20 ili 25 godina, a to je nažalost potencijalno visoka aktivnost bolesti. Mladi ljudi imaju česte i relapse i veliku neuroradiološku aktivnost bolesti, znači aktivnost bolesti na magnetskoj rezonanci, no ujedno i imaju tu karakteristiku da će dobro odgovoriti na imunomodulacijsko liječenje. Ono što mi već godinama primjenjujemo u osoba ispod 18 godina su ovi već spomenuti interferon i glatiramer acetat, a jedini odobren lijek u pedijatrijskoj multiple sklerozi, ono što bi bilo slično našem liječenju druge linije liječenja, je lijek fingolimod. Znači, osobama koje su ispod 18 godina možemo dati lijek fingolimod i naravno možemo započeti liječenje ovim lijekovima prve linije liječenja. Jasno, da. Zanima me sada, postoji li možda nekakvih promjena u mogućnosti liječenja progresivno ili sekundarno progresivni? Mi sada imamo odobrene lijekove za sve fenotipove multiple skleroze, znači za sve oblike. Najviše lijekova imamo za relapsno remitirajuću multiplu sklerozu i ovaj lijek ofatumab koji nam je novi lijek od ove godine za liječenje multiple skleroze, govorim u Hrvatskoj. On je registriran već i prošle godine, međutim od ove godine je dostupan u Hrvatskoj. On je lijek također za relapsno remitirajuću multiplu sklerozu. Što se tiče primarno progresivne multiple skleroze, tu je samo jedan lijek, to je okrelizumab. I što se tiče sekundarno progresivne, isto samo jedan lijek, to je lijek siponimod. Hvala. Zanima me, postoji li možda nekakvih smjernica novih u mogućnosti mijenjanju terapije unutar druge linije lijekova? U ovom trenutku kako možemo mijenjati terapiju u slučaju razvoja nuspojava, znači potrebno je ono što redovito radimo, svi bolesnici koji su na drugoj liniji liječenja redovito se prate i putem krvi i redovite, znači pregled oftalmologa, dermatologa, ovisno naravno o kojem lijeku se radi. Tako ciljano pratimo bolesnike u slučaju razvoja bilo koje nuspojave ili u slučaju recimo lijeka natalizumab ukoliko osoba postane JC virus pozitivna. Uz razvoj bilo kojih drugih nuspojava na bilo kojem lijeku druge linije liječenja prema sadašnjim kriterijima HZZO-a moguće je takozvani horizontalni switch ili u horizontalno, znači u istoj liniji liječenja da bolesnik umjesto jednog lijeka dobije lijek druge linije liječenja. Da, jasno. Koliko prosječno novooboljelih osoba s multiple sklerozom zapravo čekaju početak? Pa što se tiče, ja mogu reći za svoju kuću u kojoj radim, to je KBC Zagreb, da je čekanje na prvu liniju liječenja doslovno u tjednima, zato jer je potrebno samo ovaj administrativni dio, mislim, ne može ništa baš od danas do sutra biti liječeno. Prvo mi moramo napraviti dijagnostičku obradu, bolesnik treba doći na obradu najčešće putem dnevne bolnice, krv, evocirani potencijali, lumbalna punkcija, čekamo naravno te nalaze, nakon toga ide zahtjev povjerenstvu. Ukoliko se radi o injekcijskim pripravcima, osoba mora proći i edukaciju koju mi radimo putem naše dnevne bolnice, znači naručuje se lijek, osoba dolazi na edukaciju i prima zajedno sa sestrom lijek i uči se o davanju lijeka. Znači to je period od nekoliko tjedana, ako gledamo od obrade do povjerenstva i do započimanja liječenja. Kada govorimo o drugoj liniji liječenja, tu je situacija malo kompleksnija iz razloga što moramo paziti na sve moguće nuspojave i moramo osigurati naravno sigurnost.
Jasno. I zato nam je važno prvo ponovno izvaditi laboratorijske nalaze, da vidimo, znači gledamo da li je osoba slučajno bila u kontaktu sa tuberkulozom, hepatitis, HIV, varičela, to nam je jako važno. Ukoliko je osoba varičela negativna, potrebno je da se cijepiti, a taj period cijepljenja traje nažalost 3 mjeseca, jer su 2 doze cjepiva, kontrola protutijela. Ukoliko se ide na ovu bestaničnu terapiju, to su okrelizumab, biofatuma, potrebno je cijepljenje za pneumokok, znači sve to može malo odužiti, međutim važno nam je naravno to vrijeme i čim prije i učiniti evo i ta cijepljenja, ali ponavljam sve je to u cilju da osiguramo sigurnost bolesnika. Jasno, to je zapravo maksimalno brzo naspram nekih prijašnjih godina svakako. Apsolutno, to je isto sve doslovno u tjednima ukoliko je sve u redu i dok se znači dođe odobrenje obave cijepljenja, sve traje. Nažalost, ukoliko je potrebno cijepljenje na varičelu, onda je taj period nešto više od 3 mjeseca. Jasno, ali dobro, tada znamo na čemu smo i znamo kad ćemo zapravo zaprimiti terapiju. Još zapravo imam pitanje, postoje li određene promjene u liječenju relapsa? Što se tiče relapsa, dajemo pulsnu kortikosteroidnu terapiju. Tako je standardno, evo to što je ostalo. U slučaju teških relapsa radi se plazmafereza, odnosno terapijska izmjena plazme. Što se tiče liječenja relapsa, tu nismo imali nekih velikih razlika. Naravno, možda zbog pandemije koju ste spomenuli u prvom dijelu, češće dajemo možda oralne kortikosteroide nego što smo radili prije pandemije. Na taj način imamo i puno bolesnika koji putuju, koji ne mogu doći u dnevnu bolnicu, Jasno. koji su na udaljenosti od 50 i više kilometara od Zagreba, kada možda i samim osobama oboljelima od multiple skleroze paše da uzimaju lijek na usta. Međutim, onaj što je standardni protokol što dajemo je intravenska pulsna kortikosteroidna terapija, kratko 3 do 5 dana, ovisno o simptomima bolesnika i doza, naravno, ovisno o tome koliki je neurološki ispad. Jasno, da. Nadamo se da će toga biti čim manje. Apsolutno. Mislim da smo zapravo prošli sve novosti u liječenju i mislim da smo dobro i sažeto obradili cijelu temu. Puno hvala na sudjelovanju i eto, dragi gledatelji, gledajte nas opet u nekoj drugoj emisiji. Lijep pozdrav!